Glava treća. I usta Jozua ujutro rano i kretoše se od Setima i dođoše do Jordana, on i svi sinovi Izraelovi i noćiše ondje, a ne prijeđoše. A poslije tri dana prođoše upravitelji kroz okol i zapovjediše narodu govoreći: Kad vidite kovčeg zavjeta Gospoda Boga svojega i svećenike Levite gdje ga nose, pođite i vi s mjesta svojega i idite za njim. Ali neka bude daljine između vas i njega do 2000 lakata. Bliže do njega ne primičite se da biste poznali put kojim ćete ići, jer još nikada nijeste išli tim putem. I Jozua reče narodu: Osvetite se, jer će sjutra učiniti Gospod čudesa među vama. Potom reče Jozua svećenicima govoreći: Uzmite kovčeg zavjetni i idite pred narodom. I uzeše kovčeg zavjetni i pođoše pred narodom. A Gospod reče Jozui: Danas te počinjem uzvisivati pred svim Izraelom, da poznadu da ću i s tobom biti kao što sam bio s Mojsijem. Zato ti zapovjedi svećenicima koji nose kovčeg zavjetni i reci: Kad dođete na kraj vode Jordana, stanite u Jordanu. I reče Jozua sinovima Izraelovim: Pristupite ovamo i čujte riječi Gospoda Boga svojega. Potom reče Jozua: Po ovom ćete poznati da je Bog živi posred vas i da će doista odagnati ispred vas Hananeje i Heteje i Heveje i Ferezeje i Gergezeje i Amoreje i Jebuzeje. Evo kovčeg zavjeta Gospodnjeg svoj zemlji poći će pred vama preko Jordana. Zato sada izaberite 12 ljudi iz plemena Izraelovih, po jednoga čovjeka iz svakoga plemena. I čim svećenici, noseći kovčeg zavjeta Gospodnjega svoj zemlji, stanu nogama svojim u vodi Jordanskoj, voda će se u Jordanu rastupiti, te će voda koja teče ozgo stati u gomilu. I kad se podiže narod iz šatora svojih da prijeđe preko Jordana, i svećenici ponesoše kovčeg zavjetni pred narodom, i kad oni što nošahu kovčeg dođoše do Jordana, i svećenici, noseći kovčeg, okvasiše noge svoje na kraju vode, jer je Jordan pun preko bregova svojih za cijelo vrijeme žetve, ustavi se voda što tecijaše ozgo i stade u jednu gomilu vrlo nadaleko od grada Adoma koji je kraj Sartana. A što tecijaše dolje u more kraj polja, more slano, oteče sasvim. I narod prelažaše prema Jerihu. A svećenici koji nošahu kovčeg zavjeta Gospodnjega stajahu na suhu usred Jordana tvrdo, i sav Izrael iđaše po suhu, dokle sav narod ne prijeđe preko Jordana.